serija, evo imamo i više. Ja se nadam da ćemo biti na pravom nivou. Za razliku od ove zadnje utakmice u kojoj nismo bili pravi. Sljedeća smo pratili kroz zemljske utakmice. Pokazali se kao ozbiljan momčad, ali mislim da mi na predstavi smo favoriti i da to moramo opravdati i na terenu. Utakmica će biti zahtjevna i ja se nadam da ću momci odraditi sve ono zacrtano što se dogovorimo za taj meč. Pojedinci koji nisu bili u formi zbog povreda i tako da ne polazi se vraćaju, neće biti vjerojatno još u takmici ili dvije u kadru. A ovo stanje je sve drugo ok. Sad na nama je da raspoloženim snagama damo maksimum, a mislim da s tim maksimumom da će nam to biti dovoljno za pobjedu. No evo, kao što je što je prekrao sigurno, na to je jedna zahtjevna utakmica, želim se čar jedna disciplinjena ekipa i zasluži respekt što zbog nastupa u Europi. Tako vidim zbog prošlogodišnjeg nastupa u Premier Ligi. Koliko se sjećam, mi smo obje utakmice igrali neriješeno s njima. Tako da zaslužuju maksimalan respekt i mi također moramo biti svjesni svoje snage i kvalitete i na osnovu toga i uz punu podršku simpatizera i navijača kluba da popravimo utisak iz prošle utakmice i ponovno krenemo u pobjedničke šanse. Dobro, hvala Zvoni. Gospodine Mladina, prošli put ste rekli da ćete analizirati ono što nije valjalo protiv Sarajeva, gdje ste uspjeli doći do određenih zaključaka, odnosno na čemu ćete insistirati da se popravi kod željezničara, koji su to elementi, ako možemo govoriti odmah? Neću reći elemente, ali analiza uvijek prisutna. Nakon svake utakmice je bio poraz, bila pobjeda, vidjeli smo šta smo griješili, u čemu smo griješili i tokom tjedna smo radili na otklanjanju tih elemenata i ja se nadam da ćemo naći odgovarajuću taktiku i igru za našeg protivnika i ja se nadam s podrškom navijača da ćemo doći do tri gola. Oni su u stanju povratka, zdravi jesu, ali još nisu spremni. Evo, kroz ove prijateljske utakmice smo odlučili vraćati u sportsku formu, prije smo to radili kroz prvenstvene, poput Barabana. Ali mislim da su ove sad utakmice prezahtjevne da bi ulazili u takve avanture. Znači sad će se kroz prijateljske utakmice profilirati njegova sportska forma. Radimo svaku srijedu tu utakmicu, tako ćemo i nastaviti. Tako da evo, pratit ćemo njihove povratne informacije, kad budu na nivou da mi procijenimo da je to, mi ćemo ih staviti u kadar i u moć. Hoće li biti promjena u sastavu na sarajevsku utakmicu? Vidit ćemo, sad nećemo baš sve reći, moguće da bude neka promjena, ali evo, ja se nadam da ćemo mi naći način kako pobijeti želju. Kako želite, kad očekujete na pecari, kod njih je bilo promjena? Pa dobro, vidite da isto su otišli neki igrači, koliko sam čuo, oni su ekipa koja želi igrati. Mislim da bi mogla publika uživati na stadionu. Preksutra i evo, ja se nadam da će moji momci biti na nivou prve dvije utakmice, jer nisu ni to bili bezazlani protivnici kako se misli. I evo, ja se nadam da će nam to biti jednostavno dovoljno i za pobjedu.